dobrodošli u 6. emisiju Glazbena kutija. Danas ćete čuti ponešto o pop roku, K-popu i beatboxu. Čuti ćete ponešto o smrtima glazbenih zvijezda. I za kraj intervju s učenikom 8. razreda. I got two strong arms, blessings of Babylon time, to carry on and time for sin. Nepoznato o poznatome. Pop rock je glazbeni pončan koji koristi elemente pop i rock glazbe. Različiti su termini pojma glazbenog stila koji se kreće od lakše izvedbe klasičnog roka do podžanra pop glazbe. Pop rock je nastao tijekom 1960. godina, a neki od njegovih najpopularnijih začetnika su Elvis Presley, The Beatles, Elton John, Donna Summer, a u novije doba to su Robbie Williams, Shakira, Avril Lavigne, Tokyo Hotel, Pink i mnogi drugi. Pop rock nastao je tijekom 1960. godina u Europi i Sjedinjenim Državama. Beatbox je stvaranje glazbe pomoću ustiju. Cilj je stvoriti zvuk što sličniji onome koji proizvodi neki instrument ili skinuti ritam neke pjesme. Umjetnost umjetnika beatboxanja oblikuje se proizvođenjem što većeg spektra zvukova, tako da bi što više sličilo pjesmi. U beatboxanju se ponekad koristi usna harmonika. Beatbox se pretežno koristi u hip-hopu kulturi. Na beatboxu su neki pioniri repa počeli repati. K-pop je korejska glazba i glazbeni žanr koji se sastoji od elektropopa, hip-hopa, popa, roka i R&B-a iz Južne Koreje. K-pop je također postao i popularna subkultura među tineđerima cijelog svijeta, što je rezultirao velikim interesom za modu i stil korejskih grupa i pjevača. Kroz prisutnost fan stranica i dostupnost pjesama na iTunesu i YouTubeu, K-pop je uspio dosegnuti i prije nedostupnu publiku putem interneta, što je uzrokovao naglu popularnost u proteklih nekoliko godina. Najpopularnija K-pop pjesma do sada je Gangnam Style. Tužno, ali istinito. Kurt Donald Cobain je pjevač i gitarist glazbenog sastava Nirvana, rođen 20. veljače 1967. godine, a umro 5. travnja 1994. Tijekom svog života Cobain se borio s kroničnim bronhiticom i boli zbog nedijagnosticirane boli u trbuhu. Ta bol u trbuhu ga je psihički potresla, zbog čega je Cobain proveo mnogo vremena pokušavajući pronaći uzrok. Međutim, niti jedan doktor nije mogao utvrditi zbog čega ima tegobe. Mnogi su nagađali da bi to moglo biti od boli pretrpanja zbog razvoda roditelja ili od stresa na nastavu. Prvo iskustvo sa drogom bilo je pušenje marihuane sa 13 godina. A prvo iskustvo s heroinom bilo je negdje otprilike 1986. godine. Cobain je povremeno uzimao heroin, ali na kraju 1990. godine prerastao je u ovisnost. Rekao je da je bio odlučan uzimanju heroina kako bi ublažio bol u trbuhu. Izjavio je: "Počeo sam uzimati heroin 3 dana za redom i nisam imao bolove u trbuhu. To je bilo veliko olakšanje." 8. travnja 1994. godine tijelo Kurta Cobaina pronađeno je u njegovu domu. Našao ga je električar koji je došao instalirati sigurnosni sustav. Osim manje količine krvi koja je curila iz Cobainova uha, na njegovu tijelu nije bilo nikakvih znakova fizičkog nasilja. Velika količina heroina koja je bila dovoljna za više overdoza bila je pronađena u krvi zajedno s velikom količinom lijekova.
Cobainovo tijelo ležalo je u kući danima, a prema stanju tijela ustanovljeno je da je Kurt Cobain umro 5. travnja 1994. Pronađeno je i oproštveno pismo koje je Kurt napisao. Amy Jane Winehouse je rođena 14. rujna 1983. a umrla je 23. srpnja 2011. Tjelohranitelj Amy Winehouse izjavio je da je u njezinom rezidenciji stigao 3 dana prije njezine smrti i osjetio da se pjevačica nalazi u alkoholiziranom stanju. Tijekom sljedećih par dana svjedočio je njezinom učestalom pijanju. Izjavio je da se smijala, slušala glazbu i gledala televiziju u 2 sata ujutro. Na dan svoje smrti, prema iskazu tjelohranitelja, oko 10 sati ujutro vidio je pjevačicu kako leži na krevetu i neuspješno je pokušao probuditi. To mu nije bilo nimalo sumnjivo, budući je pjevačica obično spavala do kasno, ako je bila budna do ranih jutarnjih sati. Nešto malo poslije 3 sata popodne tjelohranitelju je ponovno došao provjeriti i ustanovio da pjevačica leži u istom položaju kao i ranije, pa joj se približio i vidio da ne diše i da nema pulsa. Tvrdio je da je odmah pozvao hitnu pomoć u 3 sata i 54 minute. Poslije podne po londonskom vremenu 23. srpnja 2013. godine 2 kola hitne pomoći pozvana su ubrzano. Potom policija je i službeno objavila smrt pjevačice. Nakon što je njezina smrt službeno proglašena, odmah su se ispred kuće pojavili mediji i kamere, a vjerni obožavatelji su okupili ispred njezine rezidencije kako bi joj odali počast. Forenzičari su ušli u stan nakon što ga je policija u potpunosti ogradila. Policija je pronašla 1 malu i 2 velike boce votke u njezinoj sobi. Michael Joseph Jackson bio je američki pop glazbenik, nazvan kraljem popa. Rođen je 29. kolovoza 1958. a umro 25. lipnja 2009. godine. Dana 25. lipnja 2009. godine Jackson se srušio u svom domu i iznajmljenoj kući u Los Angelesu. Pokušaji oživljavanja njegovog osobnog liječnika bili su neuspješni. Hitna pomoć zaprimila je poziv 12 sati i 22 minute. Za 3 minute stigla do Jacksonove kuće. Navodno nije disao. Na putu do Los Angeleske bolnice pokušali su ga reanimirati, ali u bolnicu dovezen u komi. Napori za oživljavanje nastavili se do 1 sat i 13 minuta. Proglašen je mrtvim u 2 sata i 26 minuta. Jacksonova obitelj planirala je Michaelov pogreb za njegov 51. rođendan 29. kolovoza, ali odgođen za 5 dana bez obrazloženja. Pri kraju ceremonije obitelj se okupila na pozornici. Jacksonova djeca, sese, braća Randy, Tito, Marlon, Jackie i Jermaine na rukama su nosili bijelu rukavicu koja je jedno vrijeme bila Jacksonov zaštitni znak. Posljednja se publica obratila Jacksonova 11-godišnjak čiji Paris Catherine, koja je kroz suze rekla: "Ever since I was born, daddy was..."
has been the best father you could ever imagine. I just wanted to say I love him so much. Što na hrvatskom znači, otkako sam se rodila, tata je bio najbolji otac kojeg sam mogla zamisliti. Želim reći samo toliko ga volim. My strong advice, just remember to always think twice. My Chemical Romance, poznati kao My Chem i MCR, američka alternativni rock band, osnovan 2001. godine. Članovi benda su Broadway, Ray Toro, Frank Iero, Mikey Way i Bob Breyer. Prvi album izdali su 2002. godine pod nazivom I Brought You My Bullets, You Brought Me Your Love pod nakladom Eyeball Records. Sljedeći album pod nakladom Reprise Records izdan je 2004. godine pod nazivom Three Cheers for Street Revenge. Album je postigao velike uspjehe te je prodao preko 2 milijuna primjeraka. Razlog takvom uspjehu je bio dijelom u singlu Helena, Ghost of You i I'm Not Okay, I Promise. Band je nastavio svoj uspjeh najnovijim albumom iz 2006. godine, The Black Parade sa singlom Welcome to the Black Parade. Dok članovi bendu smatraju da izvode rock, među glazbenim kritičarima i publikom su se vodile mnoge rasprave. Danas je s nama učenik 8. razreda i osob s kojim ćemo razgovarati o My Chemical Romance. Dobrodošao u glazbenu kutiju. Kada si počeo slušati My Chemical Romance? Oko prije 2 godine. Koja ti je njihova najdraža pjesma? No. E, imaš li njihove albume? Imam Ghost of You. Imaš li njihove postere? Imam dva. Zašto voliš MCR? Pa, mislim da im je muzika super i stvarno su talentirani i to. Jesi li bio na njihovom koncertu? Nisam bili u Europi. Koje još izvođače slušaš? The Wanted, pa 16 Volts i to je inače. Hvala ti što si odgovorio na ovih 7 pitanja. To je bilo to za danas. Nadam se da vam je bilo ugodno. Pozdrav iz Glazbene kutije. Emisiju vodile i uredile Iva Kurak, Barbara Kiš i Dorotea Hege.